Dragi prijatelji sporta, dobrodošli u novo izdanje emisije Spor Plus. Večeras ćemo u prvom dijelu govoriti o košarci, točnije o košarkaškom klubu Brod. Dvoje njihovih članova ovoga ljeta bilo je u sastavu reprezentacije Hrvatske, i to kadetske u muškoj i u ženskoj, pa ćemo govoriti o tome, također i o aktivnostima kluba koji je počeo pripreme za novu sezonu koja je pred njima. U nastavku u drugom dijelu emisije pričamo o kajakanu klubu Marsoni. Njihova sezona je također sada pri kraju, pa će nam Marko Lipovac ispričati što su sve napravili do sada i što je još ostalo do kraja ove kalendarske godine za njih što se tiče kajakanu sporta. Na početku, kako sam rekao, govorit ćemo o košarkaškom klubu Brod koji evo, je ovoga ljeta dao dvoje svojih članova u reprezentaciju Hrvatske, i to kadetsku u 16, svog trenera Krunoslava Rimca u mušku reprezentaciju i Ninu Novak kao igračicu u žensku vrstu do 18, odnosno do 16 godina. Dobrodošli nam i evo Krunoslave, ljeto je bilo zaista ovako aktivno, radno, reprezentacija je uvijek poseban gušt. Naravno, prije svega dobro večer svima i veliki pozdrav svim gledateljima SBTV-a. Pa da, naravno, kad je reprezentacija u pitanju, onda je to velika čast i zadovoljstvo da možemo predstavljati prije svega svoju zemlju, svoj grad. Onda je klub. Klub, naravno, bez kluba ništa, jer preko kluba i dolaziš do tih stvari. Ljeto je bilo baš ono što se kaže radno. Nakon završetka naše sezone klubske, praktički sa kampa, imali smo naš tradicionalni kamp u Medenoj. Spremili smo stvari i 5.7. Krenuli na put. Bugarska? Tako je. Challenger se održao u Bugarskoj. Međutim, prije toga smo prošli jedan ozbiljan ciklus priprema kroz Veliku, Đurđevac, Daruvar, Veliku Goricu koji je trajao 48 dana sa Challengerom bez dana odmora. Onda možete misliti koji je to biti užitak i zadovoljstvo biti dio nacionalne selekcije. A pogotovo muška je, vi ste i u muškoj radili i u ženskoj, više u muškoj naravno cijeli život, ali sad polako i s curama ste više u klubu uključeni. Tako je. Pa evo, već zadnjih 5 godina sam kao mlad trener u nekim programima reprezentativnih akcija, tako da smo prije 2 godine upravo sa našom igračicom Ninom osvojili turnir u Sloveniji, Slovenija Bowl, gdje sam bio član stručnog stožera cura U14. Ove godine sam dobio priliku da budem dio tima na čelu sa Stipom Kulišom kao izbornikom U16 kadetske reprezentacije Hrvatske. Za mene jedno veliko iskustvo, ozbiljna nadogradnja svega ovog što sam do sad imao. Tako da i s te strane sam sigurno nadogradio sebe kao trenera, u biti kao čovjek. Nina, vi ste bili u Španjolskoj, također je bio taj Challenger koji je, možemo reći, onako za svjetsko, ali tako, jel vi europsko prvenstvo klasično U16 nemate, jel? Pa da, sad zbog ove sve situacije s koronom nema, ali eto, bili su te kao kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Isto smo prije imali, znači krenuli smo 28.6. prvo u Đurđevcu, pa smo se prebacili u Brod, pa u Požegu i onda smo nakon toga išli za Španjolsku. I isto bilo je dugačak period koji smo iskoristili na dobar način, isto napreduješ psihički i fizički, ojačaš i bilo je super. Ti si evo još uvijek kadetkinja, ove godine si izlazna kadetkinja, međutim, evo kako smo pričali prije emisije, već unazad 4 godine igraš i za kadetkinje, juniorke i seniorke. Sad si već iskusna, preiskusna kadetkinja. Pa da, sad sam izlazi kadet i da, dugo već igram puno tih svih liga, pa je zapravo to samo dodatno iskustvo, jer što brže kreneš s tim, to će ti biti lakše kako si stariji. Kako ti bilo u Španjolskoj, malo utakmice, da kažeš malo rezultat? Pa bilo je super u Španjolskoj, bili smo, znači evo, izgubili smo 3 utakmice, 2 smo dobili, ali mislim šteta je jer smo dosta jako dobra ekipa, zapravo dogodilo se tako slučajno, ali eto, sve skupa ekipa je super, bili smo stvarno svi dobri međusobno, zabavili smo se i
igrali smo, ali eto. Da, bila si i u 14, evo, sa trenerom Rincem. Je li dobar dio tih cura djevojaka i sad s tobom u 16? Da, da, većina. Znači, ono, većina, svi smo bili skoro, bilo njih par koji su se izmijenile, a većina je ista ekipa. Španjolska, ovako lijepa zemlja, sve to. Pa je, ali nismo puno uspjeli vidjeti. Bili smo u tom balonu, ono, znači samo smo bili hotel, dvorana. Da, ali je bilo dobro što smo mi bili u tom kao resortu. Znači nije samo hotel, nego svi ti kao kućice u kojima smo mi bili. Bio je i bazen, pa smo mogli tamo okolo šetat. Ali nismo grad uopće vidjeli. Igre sve tvoje, kako ocjenjuješ? Zadovoljna? Pa bilo je dobro, no, protiv Španjolske smo općenito svi odigrali ono, bez veze, ali sve zajedno bilo je okej. Ali iskustvo je jedno baš lijepo za tebe. Super iskustvo, ono, i nađeš nove prijatelje, skompaš ono sa ljudima iz drugih zemalja i super. Bitno je da rasteš, da napreduješ, da igraš, da se razvijaš i to je zaista jako lijepo. Evo, Kruno, što se tiče vas, muške, bili ste u Bugarskoj, sad aktivnosti nema, ali tako tijekom godine, sad su klubske obveze. Da, sad su klubske obveze. Ma imali smo općenito, sve selekcije su imale veliki problem. U zadnjih par godina savez je donio fenomenalne stvari što se tiče samih okupljanja, znači po regijama, gdje bismo imali uvid u svu moguću djecu. Tako da se nije moglo desiti da nam neko promakne iz bilo kojeg dijela Hrvatske. Međutim, ova godina, takva kakva je, specifična zbog ovih stvari koje jesu s pandemijom i to, nismo imali baš najbolji uvid, iako smo napravili maksimuma što se tiče same selekcije, pratili smo sve igrače što se moglo. Kažem, izostalo je to da bi po regijama, prije se radilo po regijama, pa bi instruktori dolazili i onda bi se radila neka selekcija. Međutim, evo, mi smo iskoristili priliku, desilo se da su poluzavršnice, završnice dolazile taman možda desetak dana prije samog okupljanja reprezentacije, tako da smo iskoristili priliku tu i složili momčad. Naš challenger je bio u Sofiji i one su bile kvalifikacije ujedno za svjetsko prvenstvo. Nažalost nismo uspjeli, ali ono što daje neku kako bi rekao, zadovoljstvo svemu tome da svi od prvog do zadnjeg smo dali svoj maksimum, kako igrači, tako mi u stožeru, tako da ovo je bila nekako trenutna realna slika tog svega. Na kraju smo dvije utakmice pobijedili, dvije izgubili. Nominalno od jačih protivnika Poljaka koji imaju fenomenalnu generaciju i od Njemaca gdje u njemačkoj selekciji imamo 4-5 igrača koji su, znači, tamnoputi, koji su fizički jako dominantni na odnosu na našu djecu. Međutim, ono, mi smo stvarno se potrudili da izvučemo maksimuma u svih momaka. Na kraju nismo uspjeli se plasirati na svjetsko prvenstvo, ali kažem opet, kad se stane predogledalo svaki od nas i kad mislim da smo dali svoj maksimum. Nina, počinje klubska sezona, ne još, naravno, tek su pripreme, kraje kolovoza, imate još vremena cijeli rujan pripremati se, vjerojatno će to u listopadu početi, barem što se tiče onog seniorskog dijela. Za juniorke, kadetkinje se još uvijek ne zna kada će biti liga, koliko će biti klubova i sve, ali ono što je dobro da vi u ženskom dijelu vaše kluba, košarkaškog kluba Brod, imate sve ženske selekcije od mini basketa, pred kadetkinja, onih U13 koje također igraju. Zaista je to Kornelija Kvesić, predsjednica, posložila lijepo. Pa da, imamo puno selekcija i ono što je zapravo jako lijepo za vidjeti, jer ono, svaki vikend su neće utakmice, uvijek se za nekog navija i podržava. Da, imamo pripreme. Mislim, sad polak treba krenuti, sad kako sam bila na ovom, bilo je baš ono naporan period, tako da je bilo, sad imala sam tjedan dana odmora. I sad polako se vraćam i pripreme idu polako. Imam sad još mjesec i pol dana i više za te pripreme. Imat ćemo i pripremnih utakmica. I ovo je polako, pa... Biti i škola uskoro? Da, i škola. Pa dobro, kažem, treba se uvijek truditi u svemu, pa će doći uspjes. Kruno, evo, rekla Nina malo za taj ženski dio ekipe. A što se tiče muškog, prošle godine niste imali juniore, pa čak nije, u stvari, liga za njih je i bila, za vas nije, vi ih niste, a međutim sad ih imate i nadamo se da ta COVID će nestati, da će biti sve normalno. Ma naravno, prošle godine po procjeni nas u klubu donešena je odluka da prošle sezone da nemamo selekciju juniora, međutim ove godine imamo kvalitetne momke, prije svega karakterno i s ljudske strane vrhunske.
Tako da ove godine ulazimo u juniorsku ligu, igrat ćemo s kadetima kvalifikacije za jedinstvenu, pred kadeti će isto igrati kvalifikacije za jedinstvenu, U13, U11, imamo jako kvalitetnu školu košarke. Tako da će biti dosta zanimljivo. Mi smo već krenuli sa radom dok nas nije bilo u klubu. Posao je obavljao trener Marin Bitunjac i Kristina Pehar. I tako da s te strane smo zadovoljni. Evo, što se tiče djevojaka, sutra već imamo prvu prijateljsku utakmicu sa Mursom iz Osijeka u 19 sati. Kod vas? Kod nas, da. Uh-huh. S kadetima ćemo već za vikend otići u Osijek odigrati protiv naših prijatelja akademije iz Osijeka. Tako da nestajemo. Evo, konkretno sam imao 3 dana odmora, otišao po svoju obitelj. Oni su bili na odmoru, vratili se, ušli smo odmah u dvoranu. Ali kako da vam kažem, i to je za mene odmor. Jer stvarno bez košarke ne bi znao šta. Ono. Tako da je košarka nešto što me ispunjava ono maksimalno. I kažem, dvorana je ono što gdje se osjećam najbolje, najugodnije, tako da imamo sve maksimalno dobre uvjete za rad što se tiče dvorane, van dvorane, teretane. Samo je na nama onda da napravimo što bolji posao. Evo, kad spomenjete taj stručni dio uz vas i trenera Bitunca i Didovića, koji je također za fizičku pripremu, tu je i Davorin Rupčić i nepravedno bi bilo i njega ne spomenuti jer je i on bio u reprezentaciji Hrvatske. Tako je. Uz Marina Bitunca, koji je već, evo, mi smo od početka zajedno, priključio sam, Tomislav Didović nam se priključio, isto što se tiče kondicijske pripreme. Davorin Rupčić, već 3. godina s nama, on isto bio dio stručnog stožera U16 ženske reprezentacije. Kod Nine, Kristina Pehar. I naša predsjednica Korana Kvesić, koja to sve drži u nekom najboljem redu i mislim da plovimo u pravom smjeru. Ima termina za dvorane? Mislim, puno vas je selekcija. Da. Pa sad trenutno radimo sa dečkima, kadeti, predkadeti i djevojke isto tako. Nadamo se da će kad krene školska godina, da će i ova pandemija malo to popustiti. Nešto se i nje pita izgleda. Da nam se dozvoli ulazak u škole i onda bi sve bilo ok. Ali ovako se snalazimo nekako što se tiče dvorane. Ima prostora. Ima prostora i tu termina, ima dovoljan broj, tako da je sve okej. Okay. Nina, ti znam da si dok je bila korona i onaj lockdown, da si u dvorištu malo pokošao. Pa da, nekako ja isto ne znam sad kako sam imala tih tjedan dana odmora, meni to ono, ne znam, nekako bez lopte, šta da ja sad radim, ne znam, nisam navikla na to. I kad je bio taj lockdown, da nisam izašla iz kuće, uopće nismo malo nekad prošetati to. Ponište ja tako malo u dvorište, Tata, ti bolje na sve mislio. Da, s loptom, pa malo trčim, pa skačem i tako. A eto, kažem, ne znam, nisam navikla ne trenirati trena, već 7,5 godina, ne znam kad je prošao dan da nisam... Je li tata Tibor riješio i košu ližnjanu? Pa nije još, ali ima u blizini, tako da. Aha, dobro. Znači, ti, Nikolina Vlk, ste onda našla nešto? Da, našli smo se mi. Dobro, pa ne sumnjamo uopće, dobro. Uglavnom, nova sezona pred tobom, očekivanja... Pa očekivanja malo su... Malo ipak dič brojke, još se više potvrditi, jel tako? Ipak sad si starija, malo iskusnija za godinu dana. Da, očekivanja su uvijek velika, pogotovo kad dođeš ovako iz reprezentacije gdje kad igraš protiv ekipa i protiv djevojaka, što mi naljeti na jednu curu isto 2006. godište, 2 metra ima. Pa tako kad naletiš na tako neke jako iskusne igrače koji su isto godište, koje onda imaš još veće očekivanje i od sebe i od ekipe u klubu i vidjet ćemo kako će biti. Sam da ne bude krunoslave korone, da imate normalna natjecanja, jer ona će biti svaki vikend skoro nešto. Da. Pa prošle godine, evo kažem, sve se onako odgodilo, pa smo sve onda u nekih 10 dana morali sve završiti, odigrati. Super, pa je gospodin Wagner to sve uspio i organizirati. Upravo to. Ove godine ja se nadam da će sve ići po planu. Lige što se tiče muškog dijela, one bi trebali krenuti početkom 10. mjeseca. Tako da se nadam da korona to neće zaustaviti.
Da, cure su imale i onu žensku VABA ligu i imali ste i vi onu panonsku ligu, tako nešto je. Novo što je Ma, bilo. Tako je, to nažalost evo, prošle godine iz znanih razloga nije ostvareno. Panon liga je onako liga koja daje još neke dodatne mogućnosti što se tiče utakmica, odlaska u Mađarsku, Srbiju. Da, bila je Subotica. Tako da je ono Subotica, razne, Pečuh, Rad Geber Akademija, što je fenomenalno. Cure VABA ligu, evo, krajem devetog mjeseca ili sredinom devetog mjeseca ćemo ići ipak u Poreč ili Crikvenica. Nisam sad siguran gdje će se odigrati ta završnica VABA lige za 2004. Tako da ćemo to nadoknaditi. Sljedeće godine, kažem, stvari su takve. Imamo puno planova, puno želja. Nadam se samo da će nam se to sve ostvariti i da COVID neće utjecati na te stvari. Upravo to. Nekakve su prognoze za jesen, pa vidjet ćemo. Da. Ono. Valjda će biti dobro, svi se nadam. Da će biti ok. Jasno, da. Dobro, hvala lijepo na gostovanju, sretno u novoj sezoni. I evo i dalje u reprezentacijama predstavljajte vaš klub, grad, Brod, županiju, Hrvatsku, sve skupa naravno. Hvala vama na pozivu. Uvijek. Evo, bili su to Nina Novak i Krunoslav Rimac iz košarkaškog kluba Brod, koji su ovoga ljeta bili u sastavu, uz naravno Davorina Rupčića, u sastavu reprezentacije Hrvatske kadetske U16. Malo ćemo predahnuti uz reklamni blok, onda vam dati rezultate nogometnih liga. Emisiju završavamo sa kajakovnog kluba Marsonijom. Naš gost je Marko Lipovac. Evo nas kod rezultata treće Hrvatske nogometne lige Istok. Drugo kolo ovoga vikenda je bilo Vukovar Marsonija u derbiju 1-0 za domaćine. Slavonac Bukovlje Orjolik u županijskom dvoboju 2-0 za ekipu Slavonca. Darda Sloganova Gradiška 5-1. Slavonija Požega Našk Našice 1-1. Slavija Pleternica Kutjevo u njihovom međužupanijskom derbiju, županijskom susjedskom 2-2. I Omladinac Gornja Vrba jučer Zrinski Jurjevac 1-3, Belišće, Zrinski Jurjevac, Đakovo, Kroacija, Slavonac, Bukovlje i Vukovar su dvije ekipe koje imaju po 6 bodova nakon dva odigana kola. Međužupanijska nogometna liga Brod Požega, drugo kolo, Tomislav Donji, Andrijevci, Svačić, Stari Slatnik, još u petak 1-0 za Tomislav, Budinka, Kolonija, Lipik 0-6, Hajduk, Pakrac, Sikirjevci 3-1, Požega, Slavonac, Nova Kapela 3-2, Papuk, Velika Slobodnica 1-2, Mlado Sibin, Zadrugar, jučer 0-2 i također jučer Dinamo Vidovci, Dervišaga, Jakšić 3-2. Po 6 bodova imaju Hajduk, Pakrac i Požega, a po 4 Tomislav Donji, Andrijevci, Lipik i Zadrugar. I na kraju prva županijska nogometna liga, Brodsko-posavska skupina Istok, drugo kolo, Sloga, Jaruge, Gundinci 1-1, Perkoci u Stari Perkocima pobjedili Posavinu iz Velike Kopanice sa 2-0, Podvinje Vinogorac 3-0, Slavonac Gornja Bebrina Zvonimir Donja Vrba 1-3, Pocrkavlje Tomica 2-1, Graničar Slavonski Šamac, Graničar Klakar 4-0 i Sloga Vrpolje Omladinac Staro Topolje 3-2. Dvije ekipe po 6 bodova su Zvonimir Donja Vrba i Sloga iz Vrpolja, koji imaju obje pobjede u dva kola. Skupina Zapad Brodsko-posavske županije, prva županijska liga, drugo kolo, Slavonac, Gunjac, Drežnik, Bong, Bebrina 3-2, Kroacija, Tisovac, Psun, Soko, Lokućani 2-2, Svjetlo služeni budućnost, Rešetari 1-0, Šokadija, Šumeće, Slavija, Staro Petrovo, Selo 2-3, Slavonac, Brodski Stupnik, Omladinac, Vrbova 1-2, Posavac, Davor, Batrina, još jedna pobjeda, Gosta 0-4 i Mladost, Cenik, Slaven, Ljupina 1-0. Tri ekipe po 6 bodova, odnosno dvije pobjede iz dva kola su Batrina, Mladost, Cenik i Omladinac iz Vrbove. A nakon košarke i sada vidjeli ste nogometa ovih rezultata, mi emisiju ćemo završiti sa kajakanu klubom Marsonija. Oni su nakon gotovo 10 godina osvojili trostruki naslov prvaka Hrvatske. Došli su do naslova prvaka ekipnog i u seniorima, i u juniorima, i u kadetima. Pa ćemo govoriti o tim rezultatima u ovoj sezoni i što je sve ostalo do kraja njihove sezone, ove kalendarske, jer njima sezona traje od 3. pa do 9. 10. mjeseca. Zato su s nama tu Marko Lipovac, koji je trener mlađih uzrasnih kategorija, kao i mlada prvakinja Jana Vuković. Lijepo da doreću. Marko, evo, rekao sam, nakon više od 10 godina Marsonija ponovno ima taj trostruki naslov i evo, sigurno sretan, ponosan, evo što si se vratio u svoj klub gdje si počeo i evo što si uspio sa svojim radom i sa svojim polaznicima u školi kajaka, evo, koji su kasnije rasli, evo, narasli do ovih lijepih visina rezultata. Pa da, evo, prije svega mogu reći o spletom okolnosti i neočekivano sam se tako evo našao ponovno u svome klubu, ali drago mi, evo, tu sam i počeo i tu ću, vjerujem, i završiti. Naravno, u kajakanu klubu Olimpik sam nastupao i bio trener punih 8 godina.
i ostavio sam neizbrisiv trag, naročito u posljednjih pet kada je klub postao trostruki prvak Hrvatske, dakle 5 godina u nizu. I evo, drago mi je da pojedini sportaši koje sam ja učio veslati i trenirao sve te godine od početka, od samih početaka, kao što je moj brat Luka Lipovac i Antonella Orkić, su nastavili nizati uspjehe. Dakle, njih sam evo do svega posljednjih nekoliko mjeseci trenirao. Tako da evo, oni su sada prvaci Hrvatske i kupa za mlađe juniore. A da se vratimo sada na Varsonju. Dakle, evo, nakon 10 godina, zanimljivo, evo 2011. sam kao sportaš podigao posljednji pehar za to prvo mjesto, kada je klub osvojio isto prvo mjesto u svim kategorijama. I eto, od tada je trajao post, pa evo sve do ove godine. Kada sam došao u klub, nije bilo nikakvih očekivanja, imperativa, da tako kažem, uprave predsjednika kluba. Bio je cilj samo da djeca rade, treniraju, da se stvori što bolja atmosfera u klubu i da taj klub stvarno krene naprijed. Naravno da smo vjerovali da pehare možemo osvojiti, biti među prva tri kluba. To su oni u biti mislili, a ja sam naravno odmah mislio i vjerovao da možemo pobijediti. I tako sam evo, dobro posložio ekipu. Išlo nas je jako puno, ali mogli smo i to i sa upola manje sportaša napraviti. Ali evo, ja volim priliku da se ima i da se ta djeca i čeliče i kale i uče. I to na kraju se u budućnosti pokaže dobrim. Jana, evo, ti si juniorska prvakinja i po prvi puta si nastupala i u seniorskoj konkurenciji i tu si došla do naslova i zaista za tebe jako uspješno je bilo. Da. Malo da kažeš utrke sve i kako je bilo konkurencija, gdje je bilo teže, gdje je lakše i tako malo. Pa najbolji rezultat sam ostvarila u trkama na 200 metara, u jednosjedu i u dvosjedu sa partnericom Leonom Pavlešin, gdje sam osvojila sva zlata. A druge trke na 500 metara i na 1000 metara prošle su malo lošije nego očekivano zbog moje ozljede leđa. Da, treba reći da si nastupila ozlijeđena i prije samoga, tako da i ovo što si napravila je unatoč toj ozljedi zaista veliki rezultat, pa čak i mali podvig. Da, ali sve zadovoljna sam rezultatima s obzirom na okolnosti. Da. Jesi osjetila kad veslaš da te boli, zateže? Pa da, ali mogla sam to izdržati na kraćim stazama, a već kad je došlo i 500 i 1000 nisam mogla. Poznato je da Jarun ima te lopoče koji ometaju kad su zavesla i koji zapinju ili zakormilo, tako da kako si se s tim nekako nosila? Pa ove godine je to još bilo i najgore nego do sad. Ali ništa, svima je bilo tako i sam na to mislila da nije meni jedino teško. Ali evo, unatoč svemu tome si itekako zadovoljna s tim što si napravila, jel? Da. Odlično. Ti još imaš itekako još puno prostora, jel? Ti si tek koliko još juniorka ćeš biti? Ovo mi je bila zadnja godina. A zadnja? Mislim, na državnom još. To me zanima. Da. Dakle, još možeš biti. To. Marko, od svih vaših mladih članova, ajmo ih nazvati, evo, uz nju i Leonu Pavlešin, koga bi još tu izdvojili? Pa evo, ja bih se još nadovezao na nju. Dakle, ona je 20 dana prije prvenstva Hrvatske ozlijedila leđa na treningu. To je u biti problem koji se javlja kod dosta nas kajakaša, jer dosta trpe leđa i onda svi koji imaju možda malo slabija leđa nastradaju, tako dođe do uklještenja, do hipertonusa, tako kažem, i onda je potrebno mirovanje. Ona je odmirovala nekoliko dana. Doduše nismo skroz to zaliječili, malo i ona zatajla da je toliko ne boli i nastavila je trenirati. I evo, došlo je to prvenstvo, forma nije bila baš onako kako je to na trenizama prikazivala, jer imala je pauzu od nekoliko dana gdje uopće nije trenirala. Tako da po našim mjerenjima od prije prvenstva Hrvatske i na prvenstvu Hrvatske ona je otprilike neku sekundu recimo brža bila. Tako da prostora tu još ima stvarno dosta, da bi evo na prvenstvu doslovce se pokidala na tim kratkim utrkama, na tim dvjestotkama. Naravno sad da tu ne smije da podcjenjujemo konkurenciju ili nešto, ali stvarno je tako bilo. I već na 1000 metara još je ustoji lopoč zapio za špic čanca i dodatno zakočuju. Tu jednostavno su leđa totalno bila. Na kraju su tu i suze. Bilo je htio sa nju odjaviti da uopće ne vesla. Međutim, ona je insistirala da želi pomoći klubu, da klub osvoji pehar i ja je skidam kapu. Ja sam više puta htio nju odjaviti, međutim nije dala. I evo, stvarno svaka čast na trudu i volji. Nakon prvenstva evo, odmorila je i sad evo, punom parom radimo za te olimpijske nade, turnir olimpijskih nada koji će biti u Češkoj. O tome možemo malo kasnije. U Račicama, jel? U Račicama, da. Mm-hmm. Što se tiče, ide Jana? Što se tiče naših, ide Jana Vuković, ide Ana Funtak iz Belišća koja nastupa za Marsoniju. Dakle, njih dvoje i idem ja kao trener s njima.
Tu će biti još i članova i drugih klubova, ići će jedan kombi. Što se tiče rezultata, od ove godine na prvenstvu Hrvatske, znači osim Jane, vrijedi istaknuti Antonija Pavlešina, Frana Holjevca. Oni nisu ni jednu jedinu utrku ove godine izgubili, dakle dva najbolja kadeta i to uvjerljivo. Čak većinu utrka nisu ni išli maksimalno, a onako dosta su uvjerljivo konkurenciju ostavljali. I što je zanimljivo kod njih je još ogroman prostor za napredak. Ja se nadam da će se malo obojica i uozbiljiti po tom pitanju i malo još zapeti sa trenizima, jer stvarno potencijala imaju. Zatim bi istaknuo i naše dvije najbolje kadetkinje, Barbaru Vučković i Laru Nenadović. Lara je još mlađi kadet, a nastupala je za kadetkinje i njih dvije su osvojile četvrto mjesto i treće mjesto u dvosjedu na prvenstvu Hrvatske. Što se tiče kadeta, još su tu bili prvaci Leon Katinić i Juraj Rašić u kajaku četvrosjedu sa Pavlešinom i Holjevcem. Što se tiče juniora, tu smo imali Domagoja Babića koji je pobjedio u svim utrkama osim u jednosti na 1000 metara. Evo, tu je izgubio baš od mog brata Luke. Ima je male probleme s lopočima, a evo, Luka je stvarno to dosta dobro iskoristio i on je nada koja dolazi. S njim je još bio prvak Hrvatske u dvosjedu i Ivan Fran Arar, te u četverosjedu Luka Sokolović i Stjepan Ivezić. Što se tiče ženskog tijela, dakle uz Janu, Leona Pavlešin je osvojila zlatnu medalju na 200 metara u dvosjedu sa Janom. Tu smo još imali i kanuisticu Anu Funtak, koja je također bila prva. Što se tiče seniora, tu smo osvojili jedno zlato u kajaku. Domagoj Babić i ja smo u dvosjedu na 200 metara bili prvaci i to sa odličnim vremenom 33 sekunde, što je spada među bolja vremena izveslana do sada. Obojica smo u biti sprinteri, tako da smo to evo dobro odradili. Dalje imali smo, dakle, na 200 metara ponovno Janu Vuković, Leonu Pavlešin. Imali smo Anu Funtak i Barbaru Tomljenović u kanu dvokleku, Andreju Hedžeš i... Ona je kanuistica. Da, Andreju Hedžeš također i Ana Funtak i u kanu. I u ženskom dijelu kajaka smo imali još, dakle, Dunja Lipovac, Natali Pavlešin, Marija Velikanović. Evo, mislim da sam sve nabrojao koji su prvaci bili. Darko Erceg. Darko Erceg je bio treći. Znači ja sam sad u biti na prvake, jer kad išao u širinu bi to potrebalo. Da, znam, da, ali dobro, rekli smo, ono je najvažnije koji su sve to posvajali. Da, i u ekipno, jer, znači u kadetima je klub osvojio prvo mjesto ispred ekipa Belišća i Raba. To su dvije ekipe koje stvarno moram pohvaliti rad njihovih trenera, Ivana Oreškovića od Belišća i Manuelu Pezić iz Raba, koji su stvarno digli ekipu, jako puno djece imaju i to su dva kluba za koja će se sigurno i takako čuti u budućnosti i ja ih vidim kao i dva najozbiljnija kluba u kadetima koji mogu ugroziti u biti naše prvo mjesto. Što se tiče juniora, dosta zanimljiva situacija, sva tri kluba iz naše županije, dakle Marslanja prva, Olimpik drugi, Oriolik treći. I što se tiče seniora, ponovno borba nas i Olimpika, mi smo bili prvi, Olimpik bio drugi, a Matija Ljubek iz Zagreba treći. Tako da evo, bilo je dosta ovako zanimljivo prvenstvo. I naravno istaknut ću da smo i bez Vanese Tot nastupali i Leona Pavlešina se razlijedila posljednji dan prvenstva, tako da uz neke pehove smo ipak uspjeli osvojiti to prvo mjesto. Jana, evo, ti si već koliko godina u kajaku? Peta će ovog. Peta? Da. Toga je bio tenis. Da. Snimao sam te kad si bila u školi tenisa. I tu si bila jako dobra. Da. Ali evo, ti nešto moraš držati u ruci. Dakle, sada je veslo zemljenino reket. Ali uglavnom, svidla ti se biti u čamcu ovaj sport. I, dobro, tvoj tata je kineziolog, tako da on je svjetski sportaš i upravo što je pričao trener Marko Lipovac, pokazala si tu volju da moraš pomoći klubu i to je nešto malo i u genima. Nema odustajanja u sportu. Da. Može se tako reći. Da. Odlično. Ova sezona, dakle, rekao je Marko, još imaš te olimpijske nade. Jesi bila kako na njima do sad? Da, ovo će mi biti treća godina. Uh-huh. I to je tvoja zadnja? Da. Uh-huh. I onda moraš tu... Pa daću sve od sebe. Nastupit ću u jednosjedu na 200 i na 500 metara. I samo pokušavam što bolje vrijeme i bolje rezultate. Kako su leđa sad? Pa sad su dobro, mislim, još me uvijek bole, ali mogu izdržati bol. Opa, dakle još uvijek bol traje, jel? Da. A masaža, blokada? Da, idem redovito. Onda dobro, onda će biti to. Da. Još imaš do olimpijskih nada dovoljno vremena, jel? Da, pa ono, to je sljedeći tjedan. Već sljedeći, dobro, još ovaj tjedan. Ali bit će dobro vrijeme. Da. Sve je dosta bilo lošeg vremena i svega skupa, tako da ide dobro vrijeme. Marko, pa ovaj tjedan na vodu, jel?
Pogotovo ona, pa za olimpijske nade. Da, ona je u sustavnom treningu, svaki dan tri treninga radi, dva su veslanja, jedan je teretana ili trčanje. Dosta je sad to intenzivna forma, se evo podiže za te olimpijske nade. I nisam nikakav imperativ pred nju stavljao, dakle ja sam nju zatekao, da tako kažem, kad sam došao u Marsoniju, a službeno smo počeli raditi tek od prve kontrole, koja je bila početkom 5. mjeseca, sad ne mogu sjetiti datuma, Memorial Matija Ljubek i prvo kontrolo mjerenje. Mislim, negdje 5.5. otprilike 4.5. tako negdje to bilo. E, nakon toga smo i počeli raditi i ona je stvarno, mogu reći doslovno, isti trend prihvatila moj, da tako kažem, režim rada. I evo, ne mogu stvarno sjetiti da je jedan trening odustala, posustala ili loše odradila. Stvarno trenira jako dobro i kvalitetno. I evo, samo da ta leđa izdrže još ovo natjecanje, da će naravno uslijediti pauza i za sljedeću godinu ćemo raditi još malo drugačije, ozbiljnije, o tom može malo više Jana reći. Ne, za sada stvarno se pohvali da tako nastavi, stvarno ima velik potencijal, naročito za ove kraće staze, gdje se stvarno pokazala i dobrim, i to je nešto što ćemo sigurno usmjeravati u budućnosti, dakle 200 i 500 metara, što su i ženske olimpijske discipline. I evo, to bi. Da. Jana, osim državnog prvenstva, nekako smo se više na to fokusirali, bilo još tu raznih regata i sve skupa, pa jel možda možeš izdvojiti neku od njih, neki rezultat na nekog od regata? Nije bilo baš previše regata zbog situacije sa koronom, ali bila sam nastupala u Slavonskom Brodu na regati gdje sam osvojila, ja mislim, drugo i treće mjesto. U juniorkama i seniorkama, i da, ali to su mi tek bili kao početci. Čak sezona, jel da? Da. Da. Bilo još i Belišće i Kostajnica, Marko, tako, ali niste išli na sve. A, kažem, evo, kao što rekla, puno je toga i otkazano i pomaknuto. Za juniore i seniore je bilo nešto manje natjecanja, više je bilo u tom kupu za klince. Uh-huh. Tako da ona nije baš nešto previše nastupa imala ove sezone, ali evo, najbitnije, do sad je bilo to prvenstvo Hrvatske, evo sad taj turnir olimpijskih nada. I s njima završavate sezonu klubsku? Klubsku je već završila. Gotovo, baš, samo još imaju ona u biti olimpijske nade. Evo, baš sada u subotu je posljednje natjecanje bilo u Aljmašu, finale Kupa Hrvatske, gdje imamo evo, na kraju četiri pojedinačna prvaka. To su Antonija Pavleš i Fran Holjevac, već spomenuti, dakle, osim prvenstva i kup su osvojili. I tu su Mihajl Pavleš i Petar Šunjić. E da, njih sam zaboravio, oni su i prvaci Hrvatske. A evo, sad su i kup osvojili u kanovu dvokleku. Inače, Petar Šunjić, već koliko smo mogli čitati po medijima, to je dječak iz Rogotina, pored Ploča, koji je za svega nekoliko treninga savladao kanu, što ja za svog života nisam vidio. Ne samo ja, evo, Ivan Šavljan, bivši svjetski prvak koji dolje sad živi, je isto rekao da tako šta evo, ne pamti. Tako da dječak stvarno ima talent, ogroman talent, sad dalje je sve rad. On je već četvrti trening, vi sami znate, probali ste kajak veslati, da jednostavno je nemoguće ostati u njemu, a još teže je kanu naučiti. On je već četvrti trening veslao sa Šabljanom do mora i nazad, to je 12 km od Rogotina do mora i nazad. Pogotovo kanu je puno teži, s jedne strane se vesla, položaj, prava zdržati. Da, šesti ili sedmi trening mu je došao Štefo Luc, koji je tamo isto trener Lađara kao i ja. On je u kominu i veslali su do komine nazad, to isto nekih 10-12 km. Tako da ono, ja joj ne mogu vjerovati, došao je na prvenstvo Hrvatske i još je konkurenciju 100 metara ostavio. Tako da evo, sad dalje je sve rad, znači talent ima, dalje je sve rad. Usavršavati neke finese, da, i to. Odrasta je, kažem, tamo dolje, tamo cijela ta dolina, svi znaju veslati, rođeni su očito tako. Da, očito, da. Odlično. Jana, evo, još zadnje pitanje. Osim olimpijskih nada za sljedeću sezonu, malo te brojke još planiraš dići, podići, da, ponoviti? Pa da, opet. Znači, glavno mi je opet državno, pošto sljedeće godine više ni ne mogu na olimpijske nade. A sad ostala natjecanja isto, vidjet ćemo šta bude. Ta juniorska sezona još, da, pa onda i za seniorke još koliko se može. I, naravno, u školu, to je važno. Da. Sad će škola početi, pa. Da. Ali stigne se, ali tako, prije podne, poslije podne u školu? Pa da, treningi, kad se dobro organizira vrijeme. Onda sve ide lakše. Da. I dobra ste ekipa, uvjete dobre imate, ali tako, da, sve skupa. Da. To sad nije, je super, da. Imate i onda, kad prođe ova sezona, negdje u 10. 11. mjesecu, tako, Marko, krećete s onim trenažnim procesom, suhi treninzi. Da, prvi 10. da. Onaj dio, malo, što vi kažete, dosadniji, jel? Da. Onaj suhi treninzi, jel, ergometri, sve, ali da, dobro. Lako ćete na vodu izaći. I evo, Marko, još za kraj, sljedeća sezona, nekakvi ciljevi? Pa ciljevi će biti, naravno, obrana naslova, da se obrane sva tri naslova prvaka Hrvatske.
favoriti, rano je reći da li jesmo, ali vjerujem da jesmo, jer većina ekipe ostaje, biti gotovo svi ostaju manje više na okupu. I možda će biti nešto novih, imamo sad i početnika. Dosta, baš smo pravili malo neku, da tako kažem, reviziju članstva, gdje smo upisali dakle, i početnike, i rekreativce, i seniore, veterane, djecu, sve žive. Imamo 76 aktivnih sportaša u klubu trenutno i bit će uključena i 4 trenera. Duše, to su za sada asistenti koji će biti školovani na trenerskoj akademiji. To su Natali Pavlešin, to je Sara Čubrilo i to je Mihael Veočić, a pomažam još i Andrea Kedžeš. Tako da smo stvorili jedan tim trenera asistenata koji su u biti evo, potencijal da jednog dana i oni vode neku glavnu riječ ili imaju svoju ekipu. Tako da evo, lagano se slažu kockice, moj zadnji klub i stvarno evo, raste i moram stvarno zahvaliti se predsjedniku i dopredsjedniku, doktorima Hrvoju Mitroviću i Bojicu Hrčkovskom koji su me i primili u klub i da tako kažem dali slobodne ruke da radim s ekipom kako god smatram da je najpametnije i stvarno jako, jako dobro surađujemo i moram ih stvarno pohvaliti. Što se tiče ekipnog dijela, to je to. Što se tiče pojedinačnog dijela, naravno puna pažnja na vrhunski sport i reprezentativce. Vanessa Totkova sa svojim trenerom Igorom Krajinom trenira čitavo vrijeme, znači na godinu također se boriti za najviša postolja na svjetskim europskim prvenstvima, a 2023. očekujemo da nastupi na našem europskom prvenstvu u Slavonskom Brodu. Koje si ti smislio? Ti dao ideju? Istina, evo, to smo dobili 2023. a nadam se da ćemo biti dobri domaćini, odnosno uvjeren sam u to, jer grad se već stvarno pokazao i kao dobar organizator. I sad vidjeli smo jučer na utrci moto. Smo, evo, jučer, to su događaje koje u ovom gradu trebaju, uvjete imamo i evo onda je cilj svjetsko prvenstvo u Slavonski Brod dovesti. A evo još što se tiče pojedinaca, dakle, to sam već rekao, osim Vanese Tot, tu je Jana Vuković, tu je Karla Buhač, tu su i mladi koje sam već spomenuo, da se neko od njih izbori za olimpijske nade ili neko drugo natjecanje. Jana, evo, ona će imati šancu izboriti možda se za europsko ili svjetsko juniorsko prvenstvo Hrvatske, naravno, to ona sama kaže cilj, ali mislim da je cilj malo višlji ipak od toga, jer ona je, kažem, tek krenula samo raditi i da može biti samo bolja i bolja. Sjajno. Jana, evo, svjetsko i europsko, zašto ne? Da. Rekao je trener, ti si skromna, ali zašto ne? Dobra si, prema tome, te brojke samo još, odnosno brojke, ta vremena malo samo smanjiti i bit će sve ok. Super. Nek bude leđa s tobom dobro i evo, budim njem i dalje tako uspješna i dobra. Evo. Hvala vama na gostovanju, Marko. Hvala, i vidimo. Uvijek. Dakle, bili su to Marko Lipovac i Jana Lipo, Jana Vuković iz kajakanog kluba Marsonije. S ovim smo gotovi za večeras. Vidimo se za tjedan dana sa novim temama. Bit će tu muške odbojke i nešto nogometa iz amatera. Će nam doći Franjo Mrva. Imaju oni dosta dobrih stvari za reći. A naravno, što se tiče odbojkaša kluba Marsonije, također su oni u mlađim kategorijama polučili dobre rezultate, pa će nam Branimir Garić nešto više reći o tome, ali za tjedan dana. Vidimo se. Srdačan pozdrav.